Pozdravljam sve prisutne, a osobito organizatore izložbe. Rođen sam na otoku, a odrastao uz obalu, pa znam i osjećam što znači živjeti na moru. Biti uronjen u jedinstvenu kombinaciju mnogih životnih prednosti, ali nažalost i problema. Otoke od kopna ne razdvajaju samo mora, nego i slabija razvijenost, loša prometna povezanost, ograničene prostorne mogućnosti, te najveći problem, gubitak stanovništva. Nažalost, od svih naših morskih bisera naseljeno je tek 47 otoka sa 125.000 stanovnika. U Europskom parlamentu odmah sam uočio veliku prazninu među brojnim radnim tijelima. Do ove godine naime nije postojala ni jedna skupina koja bi se bavila otocima, iako na njima živi čak 15 milijuna Europljana. Ali sada u Europskom parlamentu imamo mogućnost da lakše oblikujemo interese i hrvatskih otočana, jer će se o njima brinuti više od 80 zastupnika iz 20 zemalja Europske unije. I zato me osobito raduje funkcija potpredsjednika za otoke, nedavno osnovane međuskupine za mora, rijeke, otoke i priobalna područja. To znači da ću narednih 5 godina biti zadužen za europske otoke. Osjećaj izoliranosti je opterećenje za mnoge na otocima, a čuvari svjetla i brodskih priča, dakle svjetioničari, imaju i poseban izazov. Moraju odoljeti svakoj osobnoj i prirodnoj neveri i pri tome pomoći drugima. Uz njih važni su entuzijasti koji žele svima podijeliti prizore nesvakidašnje ljepote hrvatske obale, onih dijelova koje nećete vidjeti na razglednicama i turističkim prospektima. Riječ je o ljudima koji su proveli 2 godine u obilasku svih svjetionika na Jadranu, prikazujući takav život kakav on jest, zahtjevan, ali veličanstven. I zato sam bezrezervno podržao projekt Legende svjetla, čiji nastavak očekujem s nestrpljenjem. Čestitam!